kaže, da, ja sam ta bila. Pitala sam preko puta moju komšinicu Đuričku, kuku mene zna, čul ti šta noćas bi, kako djeca cvile ko mačke. Stoga i molim, da javije nekom gdje su kosti. Ako ne javili, da Bog da im stoto koljeno, a na deveto, nikad ne prohodalo, uvijek i vodali u tačkama kolicima i nikad nesretni ne bili. Ovdje dolazim svake godine, ovdje mi je izgorela majka Kurspahić Bisera, sestra Delija Jasmina, njezin sin od 16 mjeseci Adis Delija i ostala rodbina, strine, amiđe, rođaci, njihova djeca, sve cijelo selo Koritnik, sve je pogoreno i dolazimo ovdje, tugujemo tolike godine i šta reći više, tužno, neće da kažu gdje su njihove kosti bacili, da ih dostojanstveno sahranimo, da znamo negdje otići drugdje, da proučimo Fatihu na njihovo mezarje. Ovdje mi je stradalo otac, majka, snaha, troje djece od brata, od 9, 10, 11 godina, troje djece od brata. Brata su mi ubili. Ne znam za pranđedov grob, za džedov grob, ni za očev grob, nema ovdje što su spalili, pobili, bacili su negdje. Sakrili, neće niko da kaže, nažalost, ni od ovih prijatelja, Srba, bivši, svi, niko neće da mi kaže gdje su, gdje bi mogli da su zakopani, da su bačeni, niko mi ništa ne kazuje. E, to je žalosno, žalosno. Tačno je da je ovo prvi put da sam ja u Višegradu i kako je i Bakira, predsjednica udruženja, rekla, ne postoje riječi za ovo. Ja nemam tačne informacije vezano za datum izručenja, zato što nisam dio francuskog pravosuđa. Ono što mogu reći i što mi kažemo, da pravosuđe radi svoj posao, a ja se nadam da će Bakira i ostale žrtve, ostala porodica žrtava, naći svoj smiraj. Ministrici, gospođi Semihi Borovac, koja je ukazala... Simo...